bude Vrhovni sud, ako unutar se ne... nacionalnog sustava. Znači, unutar nacionalnog sustava sada je za rješavanje sukoba nadležnosti između DORH-a i EPO-a nadležan glavni državni odvjetnik. To znači da će Turudić, koji već osporava EPO kao takav, rješavati pitanje sukoba nadležnosti između EPO-a i DORH-a. Ono što smo mi predložili jest da se ostavi mogućnost EPO-u žalbe na takvu odluku Vrhovnom sudu Republike Hrvatske, koja se rješava u brzom roku, a on to je u roku od jedan dana, kako bi, kad se radi o nacionalnom nivou. Ja? I to sve zemlje imaju predviđene mehanizme nacionalne rješavanja sukoba nadležnosti. Međutim, jako je važno da postoji instanca koja može poslati upit Evropskom sudu pravde ako nisu sigurni kako treba riješiti sukob nadležnosti ili ako postoji daljnji spor. I zato smo to tako predvidjeli. No, čini mi se da previđate da je sa iskustva gledanja EPO-a za posve sve jedno hoće li odlučivati o tome glavni državni odvjetnik ili Vrhovni sud. Oni smatraju da se to ne odlučuje na razini nacionalnoj unutar Hrvatske, nego na višoj razini na evropskim instancama. Dakle, njima će biti posve sve jedno što piše u tom hrvatskom zakonu, ako smatraju da hrvatski zakon nije nadležan za takve slučaje. Ne. Dakle, sve zemlje članice, jer je to uredba EPO-a, uredba predviđa da se unutar zemalja predvide nacionalna tijela koje rješavaju sukob nadležnosti. I to je uglavnom GDO. To je u nekim slučajevima glavni državni odvjetnik, u nekim slučajevima je Vrhovni sud određene države, u nekim slučajevima je miješana nadležnost, u nekim slučajevima imamo dvostupinsko. Dakle, različito je, imate izvještaj o tome, dakle, podnose se godišnje izvješća o načinu provedbe uredbe i onda vam ide po člancima, možete točno pogledati, dakle, koja zemlja ima kako to riješeno. Međutim, na evropskoj razini, znači kao viša instanca kojoj se obraćate, to je sud Evropske unije. Ja? Ali u nacionalnom smislu morate također imati tijela koja rješavaju sukob nadležnosti. Da. I to imaju sve zemlje. To, dakle, kad je Koveši govorila o tome da to u konačnici rješava Europski sud pravde, nije rekla da ne postoje instance koje su na nacionalnoj razini. Koji je uopće mehanizam kojim bi to došlo do Europskog suda pravde ako na sukob nadležnosti koji potegne neko iz USKOK-a prema hrvatskom zakonu reagira glavni državni odvjetnik ili Vrhovni sud iz kuta EPO-a posve sve? Oni upute zahtjev za rješavanje pitanja nadležnosti i da slučaj preuzme, odnosno da da mišljenje Europski sud pravde. Dakle, nije zapravo premijer ili glavni državni odvjetnik koji to šalje na Europski sud pravde, nego bi onda se trebao žaliti EPO. Pa sigurno nije premijer taj, pa naravno da nije premijer taj. To je i poruka da se premijer nema šta time baviti. On se nema šta time baviti. On treba pustiti institucije, dakle, koje su u Hrvatskoj nadležne za ta pitanja, da to rješavaju. To je bila poanta te poruke. A ne da se premijer ili ministrica ili bilo ko drugi time bavi. Oni nisu pravosudna vlast. Oni su izvršna vlast. Ali čuli smo poruku premijeru ili kome god u hrvatskoj vlasti da se obrati Evropskom sudu pravde. Dakle, to je bila poruka Hrvatskoj. Kad postoji pitanje nadležnosti, zna se kako se ono rješava. Da? Dakle, ja tvrdim da premijer, izvršna vlast, pa čak i zakonodavna vlast, mi kao Sabor, kad se radi o konkretnim slučajevima, ne možemo se u njih miješati. Ljudi, pa to je osnova. To je osnova podjele vlasti, između tri grane vlasti. To je osnova neovisnosti pravosuđa. Dakle, to je osnova. Da ne ideš ti rješavati taj slučaj. I da se ne baviš time ko je nadležan. Pa, mislim, ja se čujem da mi toliko pitanja imamo o tome. Pa kako je normalno? U kojoj zemlji je normalno da bi se za konkretan slučaj u kojem je upleten visoki državni dužnosnik premijer očitovao oko pitanja nadležnosti? Ali ja vas ne pitam to, ja vas pitam zašto je sporno da ako USKOK smatra u slučaju, to očito još nije uopće došlo do toga, da je to njegova nadležnost, onda on pita glavnog državnog odvjetnika koji odlučuje. Tako piše u hrvatskom zakonu, tako piše u mnogim drugim zakonima u Europskoj uniji. Zašto bi to bilo sporno i zašto bi se to mijenjalo? Dakle, mi smo predložili da postoji instanca na kojoj se može žaliti EPO
po uzoru isto tako, dakle jer smo gledali kako je nadležnost podijeljena za to u nekim drugim zemljama, da postoji instanca kontrole. Zato da uspostavi se i tu taj check and balance, dakle sistem kočnica i ravnoteža, samo zbog toga što je glavni državni odvjetnik jedan od zainteresiranih strana u postupku. Također, u kontekstu izbora glavnog državnog odvjetnika, načina na koji se on u Hrvatskoj bira, ali i stanje u pravosuđu i percepcije neovisnosti pravosuđa kod građana, smatramo da takva vrsta kočnica i ravnoteža bi dobro došla. Dakle, da sigurno ne bi bila na štetu. Ali opet vidite kontradikciju. Dakle, glavna europska tužiteljica upućuje premijera da ako nije zadovoljan da se žali Europskom sudu pravde, a vi upućujete EPO da ako nije zadovoljan odlukom Vrhovnog suda da se obrati Europskom sudu pravde. Ali razumijete da su to dva različita pitanja. To su dva zaista različita pitanja. Ovdje se radi o konkretnom slučaju pitanja nadležnosti koji se rješava na nacionalnoj razini, ali se isto tako može uputiti pitanje Europskom sudu pravde da da svoje mišljenje. Kao što se inače u vezi primjene uredbi, jel? Ili direktiva, sudovi mogu zaustaviti postupak, jel, zastati sa postupkom u Republici Hrvatskoj i obratiti se Europskom sudu pravde za mišljenje. Dakle, to je regularni postupak kod primjene europskog prava općenito. Kada se radi o konkretnim slučajima. I odnosi se i na uredbe i na direktive. Ok, onda dalje pitamo. Hvala.